Stevan Stojanović Mokranjac, centralna ličnost srpske muzike, srpski kompozitor i muzički pedagog, klasik srpske muzike, njena najistaknutija ličnost na prelazu iz 19. u 20. vijek, svakako zaslužan za uvođenje srpskog nacionalnog duha u umjetničku muziku. Mokranjčeva najpoznatija dijela, svakako Rukoveti, 15 spletova pjesama zasnovanih na folklornim motivima iz različitih dijelova Srbije, Bosne, Makedonije, Bugarske, primorski napjevi, kao i muzika za pravoslavna bogosluženja, velelepna liturgija iz koje je najpoznatija heruvimska pjesma Tebe Boga hvalim i druga dijela. Predstavljena su na prelijepoj prosvjetinoj kulturnoj večeri koja je organizovana u povodu 100-godišnjice upokojenja ovog klasika srpske muzike. Mokranjčev kolaž muzike i pjesme predstavili su gosti ove večeri, Srpsko crkveno pjevačko društvo Sveti Georgije Prnjavor, Gradski hor Doma kulture, kao i ženska pjevačka grupa Srpskog prosvjetnog kulturnog društva Prosvjeta. Prije 3 mjeseca kada smo raspisali konkurs, imali smo namjeru da obilježimo 100-godišnjicu, međutim, predvidjeli ovakva dešavanja nismo, tako da je ova 100-godišnjica Mokranjca došla kao svojevrsni moleban za sve stradale u ovim strašnim nedaćama. Kao što je sam Mokranjac bio i kao što je sam govorio za sve naše srpske pjesme, kao naš najznačajniji srpski kompozitor, govorio bi da se pjesmom plače kod nas, a suzom pjeva. Izgleda da se upravo to tako večeras potvrđuje. Mi usko sarađujemo sa prosvjetnim društvom Prosvjeta iz Prnjavora i veoma nam je drago da podržavamo sve njihove kulturne manifestacije, a prije svega Gradski hor je i zadužen da djeluje na nivou grada i da širi kulturu i podržava sve kulturne manifestacije. Kako ste vi rekli, pored literarnih radova, tu je i 100-godišnjica upokojenja jednog velikog našeg kompozitora, koji je svojim velikim opusom i značajom doprinio tim da mi to sa radošću izvodimo njegova djela koja ćemo večeras i predstaviti. To će biti Tebe pojem, druga Rukovjet i 8. Rukovjet. Ženska pjevačka grupa Prosvjeta naravno učestvuje u ovom programu, pa evo kakav je to značaj za vas? Za nas je to veliki značaj i drago nam je što možemo da učestvujemo. Večera ćemo da nastupamo sa nekoliko poznatih numera. Prva to je Gora, zatim druga numera bit će Goranine, Gde si bilo jare moje i Rasti, rasti. A zatim će s nama nastupati i mališani, to jest iz dječjeg hora, sa pjesmom Nek svud ljubav sja i Vo naše selo Malovo. Domaćin manifestacije, literarna sekcija Srpskog prosvjetnog kulturnog društva Prosvjeta ove večeri prnjavorskoj publici predstavila se po drugi put sa kaligrafsko-literarnim konkursom Ćirilica, u kome učesnici kroz svoje radove pokazuju najbolje literarne vrijednosti, ali i umjetnost lijepog pisanja, kaligrafije. Kulturno veče, pored muzike i pjesme Mokranjca, upotpunila je i lijepa pisana riječ. Za najbolje radove koji su dospjeli na kaligrafsko-literarni konkurs dodijeljene su i povelje i priznanja, kao i vrijedne nagrade.
Dobitnici nagrada, kao i do sada, su u sve 3 kategorije, znači osnovne, srednja škola i odrasli. Nagrade su upriličene u vidu kompleta knjiga, ali i pošto Srpsko prosvetno kulturno društvo prosvjeta krajem juna mjeseca organizuje zajedno sa gradskim horom Doma kulture jedan koncert u Budimpešti u crkvi Svetog Georgija u Budimu. Imaće priliku prvonagrađeni da nam se pridruže i da prisustvuju tom koncertu, naravno uz posjetu Sent Andreji i svim našim svetinjama. Kako ste vi zadovoljni ove godine odzivom na konkurs? Odziv je solidan i zadovoljna sam. U sve 3 kategorije je bilo dosta prijavljenih. Žiri u sastavu naših profesora Dubravke Weber, Laze Popržena i našeg profesora Željka Jelića imao je poprilično težak zadatak da između prispjelih radova odabere najbolje. Pa naravno da mi je drago zbog prvog mjesta osvojenog i ovim putem bih pozvala sve ljude da se prijave bez obzira na uzrast, jer stvarno svako može da napiše bilo što, da se malo potrudi, jer ćirilica je tako lijepo pismo, šteta da ga ne njegujemo. O čemu ste vi pisali? Napisala sam jednu kraću lirsku pjesmu, tako, ali više sam pažnje ovaj put posvetila kaligrafiji. Kako vam se čini ova sama manifestacija, koja se već drugu godinu organizuje? Pa mogu da pohvalim naravno organizatore i svakako su dobrodošle sve manifestacije ovoga tipa i što više da ih bude i da narod što više posjećuje manifestacije. Bogato kulturno veče svojim nastupom svakako su upotpunili i mališani 2. razreda osnovne škole Nikola Tesla iz Prnjavora, koji su sve posjetioce kroz pjesmu podsjetili na važnost naše azbuke. Posjećenost na ovogodišnjoj 2. po redu manifestaciji ćirilica pokazuje da je ona i ove godine bila pun pogodak. Srpsko prosvjetno kulturno društvo prosvjeta, kaligrafsko-literarni konkurs ćirilica svakako će organizovati narednih godina kako bi ostvarili svoj cilj, a to je da manifestacija pređe u tradiciju kako bismo i dalje ponosno njegovali kulturu srpskog jezika i pisma.